Nevladina organizacija Feniks iz Sanskog Mosta spada među najuspješnije u Bosni i Hercegovini s velikim brojem realiziranih projekata u proteklim godinama. Njihov centar u naselju Zdena danas je primjer kako se na jednom mjestu mogu uspješno objediniti brojni programi socijalne zaštite i brige o majci i djetetu, kao i o starim, nemoćnim i siromašnim građanima. Osnivačica i direktorica ove nevladine organizacije je Adisa Hotić, koja je s velikim uspjehom vodi već duže od 20 godina. Ideja je nastala još za vrijeme mog boravka u izbjeglištvu u Njemačkoj. Znači, tamo se rodila ideja nakon rata, koji smo vjerovali i nadali se da će on biti što kraći, nakon rata da pokrenemo organizaciju koja će prvenstveno biti tu za buduće majke, za žene, trudnice, za porodilje i za sve one koje na neki način u stvari nose ovo društvo i na čemu se bazira sve. Odnosno, ideja se rodila da ja pokrenem jedan projekat koji bi dao budućim majkama jednu sveobuhvatniju podršku tokom trudnoće, poroda i materinstva, a koja se nadopunjuje u stvari na medicinske usluge i sve ono što majke dobivaju tokom trudnoće u medicinskim ustanovama. Znači, moja ideja je bila da osnujem i pokrenem to jedno psihosocijalno savjetovalište koje će se upravo bazirati na savjetovanju, na edukaciji, na jačanju majke, na jačanju žene i dati ono sve što joj treba u tom periodu, a inače na drugim mjestima to nije dobila. To je nešto što sam ja vidjela u Njemačkoj kroz rad tamošnjih babica, na način na koji one rade sa trudnicama, na način na koji one skrbe o trudnicama i majkama. I to se meni jako svidjelo, budući da sam tad već bila završila srednju školu za babice i našla sam načina da me nekako to motiviše i osvoji, da kažem to je zaista nešto što jedna bosanska žena treba nakon rata, gdje je ispatila, gdje je propatila, gdje je prošla mnogo toga teškog traume i to je bila neka moja ideja tada još u mladalačkim mojim danima. I sa tom idejom sam ja u stvari se i vratila iz Njemačke, a tamo sam već uradila pripremne sve stvari da bih nešto tako mogla i pokrenuti. Fokus djelatnosti Feniksa u početku je bio usmjeren ka psihosocijalnoj zaštiti i pomoći majci i djeci, ali se s vremenom njihova djelatnost razvila u više pravaca i poprimila mnogo širi društveni smisao. Hotićeva kaže kako im je želja bila da pomažu i starijim osobama, ali i malodobnoj djeci, pa se njihov razvoj kretao u tom smjeru. Lokalna zajednica je vrlo brzo prepoznala njihov angažman, ali se vremenom nametnula potreba za vlastitim prostorijama. Zahvaljujući pomoći donatora iz Njemačke izgrađen je multinamjenski centar koji je danas možda i najvažnija socijalna ustanova u Sanskom Mostu. Mi prvo smo jedna socijalno-edukativna ustanova, znači mi se bavimo prije svega u temelju nekim socijalnim radom i podrškom. Znači mi imamo projekat inovativne njege majke i djeteta koji podrazumijeva i dalje znači rad sa trudnicama, majkama i roditeljima. Imamo projekat koji se zove socijalni paket za stare, bolesne i iznemogle, a on podrazumijeva znači narodnu kuhinju. Podrazumijeva dostavu toplih obroka za one koji ne mogu doći u naš restoran, podrazumijeva znači kupatilo za one koji ne mogu kod kuće da sami o sebi skrbe, da se okupaju, nemaju uvjeta. Zatim imamo besplatne usluge večeraja, isto tako za socijalno ugrožene naše korisnike. Zatim imamo u sklopu tog socijalnog projekta imamo i jedan humanitarni fond, znači gdje prema svojim mogućnostima i potrebama korisnika znači obezbjeđujemo prehrambene pakete, jednokratne novčane pomoći, nabavke lijekova ili ortopedskih pomagala, svega onoga što što se iskaže potreba, a što mi imamo ili iznađemo neku mogućnost da pomognemo stanovništvu. I s druge strane, znači, u tom projektu imamo i skrb na terenu, znači imamo podršku na terenu naših socijalnih radnika, gdje pomažemo u ostvarivanju prava i zdravstvene i socijalne zaštite, te tako, znači, i na druge načine, pomažemo da ti stariji i nezbrinuti stanu nekako, da se nekako njima pomogne. Dalje imamo dječju igraonicu, znači igraonica je za djecu od 2 do 7 godina,
gdje pružamo uvjete da djeca mogu boraviti, da mogu da fleksibilno vrijeme boravka, znači sa svim aktivnostima koje podrazumijeva boravak u jednoj takvoj igronici, znači od igre do zabave, do učenja, do naravno pripreme zdravih obroka i tako dalje. Namijenjena je svim roditeljima koji traže neko fleksibilno vrijeme boravka djeteta od 2 sata do nekih par sati i tako. Dalje imamo znači naše poljoprivredno dobro, znači bavimo se plasteničkom proizvodnjom i bavimo se uzgojem voća i povrća. Imamo plantažu zasađenu od 500 stabala voća i 1200 sadnica aronije i naša 4 plastenika koja su uglavnom za naše potrebe, a proizvodnja voća i aronije nam pomaže da na neki način imamo i neke svoje vlastite proizvode koji nam pomažu da malo doprinesemo svom budžetu, odnosno da imamo neki priliv samofinansiranja. Kako bi se briga o starijim osobama podigla na viši nivo, nevladina organizacija Feniks je prije 12 godina osnovala starački dom Zlatna jesen, čija zgrada se nalazi u neposrednoj blizini. Trenutno je u toj ustanovi smješteno 70 korisnika i briga o njima je organizovana po najvišim europskim standardima. Centar Feniks je primjer kako se društvenim angažmanom može stvoriti nova društvena vrijednost i da ne zapošljavaju preko 30 osoba. Taj broj uvijek nekako raste, znači ne stagnira, ne smanjujemo svoj obim rasta i ne stagniramo, nego se nekako sve širimo, čisto zato što je dinamika posla je takva da jednostavno mi stvarno imamo puno posla. Znači mi ono što radimo, zaista svakodnevno smo na terenu sa korisnicima, sa klijentima, znači mi stvarno imamo ispunjen radni dan, a osim naravno strateških obaveza koje imate svakodnevno u ovakvim projektima, a to je stalno traženje novca, stalno pisanje projekata, stalno apliciranje, stalno traženje izvora mogućnosti, marketing i tako dalje. Znači sve je to dio našeg posla i stalni rad na terenu. Adisa Hotić i njeno životno djelo na najbolji mogući način demantiraju još uvijek uvriježenu predrasudu u našem društvu da su žene manje sposobne od muškaraca. Hotićeva je uvjerena kako žene za brojne poslove posjeduju senzibilitet i sposobnosti koji su potrebne kako bi se posao bolje organizovao i efikasnije obavio. Pa evo, ja bih možda rekla da žena ima neke druge poglede na cjelokupnu potrebu jednog društva, u smislu da muškarac, nisam nikad to nešto posebno analizirala, ja pratim sebe i svoje osjećaje kad je u pitanju to žensko mišljenje, jer jednostavno mi malo sveobuhvatnije to gledamo i dosta uključujemo ipak svoje osjećanja. Znači, mi smo dosta osjetljiviji na neka suptilnija pitanja na koje muškarci vjerovatno ne da ne žele, nego jednostavno nemaju osjećaja za to. Kad je u pitanju organizacijski dio, isto tako mislim da žene dosta mogu biti, ukoliko vole svoj posao i vole to što rade, mogu biti dosta uspješnije u vođenju organizacije, u vođenju tima, da mogu biti suosjećajnije, da mogu imati jednostavno više tog osjećaja i u timu i u komunikaciji, a pogotovo sa klijentima. Ženama iz Bosne i Hercegovine, koji su drugi prepoznali kao one koji su možda nepoznate javnosti, ali svojim radom doprinose društvenoj zajednici, savladavaju sve prepreke i pomažu drugima, nedavno su u Sarajevu uručene nagrade Snaga izvrsnosti. U konkurenciji velikog broja nominovanih nagrade su dodijeljene ženama u 7 kategorija, a priznanje za najuspješniji društveni angažman otišlo je baš u ruke Adise Hotić iz Sanskog Mosta.